Vehid Ibraković nije tipičan srednjoškolski profesor, ali niti tipičan poljoprivrednik. Koliko smo ga imali priliku upoznati, zaljubljenik je u ljekovito bilje, a istovremeno, moglo bi se reći, i umjetnik. Ovaj zanimljivi gospodin širi okvire slavonske poljoprivrede jer sadi ljekovito bilje, i to u zanimljive spiralne aromatične vrtove. Jedan takav u suradnji sa svojim učenicima izradio je u dvorištu Slavonsko-brodske srednje škole Matije Antuna Reljkovića. Ondje smo se i susreli s Vehidom koji nam je otkrio kako se razvijala njegova ideja. Slavonija, pa možemo reći cijela hrvatska poljoprivreda, je više bazirana na ratarstvo, povrćarstvo i voćarstvo, a ne možemo baš se pohvaliti sa uzgojem ljekovitog bilja. I tako je pomalo krenulo i na kraju krajeva nekakva moja ljubav i kroz studij koju sam stekao i uvijek volim istaknuti, moja baka mi je možda kao malom djetetu sadila tu neku prve tragove ljubavi prema ljekovitom bilju, jer je ona uzgajala to. I onda sam proučavao i tradicijske vrtove i vidio sam da u svim tim starim tradicijskim vrtovima, u stvari uz povrće, uz stare sorte voća, postojale su ljekovite biljke, jer su ljudi puno više bili vezani za to prirodno liječenje. Danas farmacija je donijela napredak i modernizaciju i u zdravstvenom stanju, ali mislim da smo puno toga zaboravili o ljekovitom bilju. To je bio jedan od razloga. Drugi razlog je bio čisto neke predrasude. Evo, reći jednostavno, kad vas neko pozove na kavu, može, na piće neko može. Ali ako neko kaže, ajmo piti čaj, većina ljudi će odgovoriti, nisam bolestan. Naš sugovornik dodaje kako konzumacija ljekovitog bilja ima mnoštvo pozitivnih učinaka na ljudski imunitet, a otkrio nam je kako aromatični spiralni vrtovi mogu biti raznih veličina, stoga svatko u svom vrtu može izdvojiti jedan dio gdje bi on bio smješten. Naš vrt je takav kakav je u našem školskom praktiku, on može biti puno manji, ne znam, se radi o neke minijature od 50 do 100 cigli, dakle, ovisno, čak imam jedan spiralni vrt na balkonu. Dakle, on može biti puno manji. Razlog zašto, znači, na malom prostoru, na okućnici, možemo posaditi ljekovito bilje. Još jedan spiralni aromatični vrt naš sugovornik je sa svojim učenicima izradio i u dvorištu udruge osoba s intelektualnim teškoćama Regoč. Ondje nam je pokazao način sadnje ljekovitog bilja. Najbolje vrijeme za sadnju većine ljekovitog bilja je otprilike vrijeme kada se na proljeće dovoljno tlo ugrije. Već od sredine tamo trećeg mjeseca, početkom četvrtog mjeseca, možemo većinu ljekovitih biljaka koje smo proizveli iz reznice posaditi. Što se tiče same dubine sadnje, uvijek dubinu određuje, ako sijemo sjeme, određuje veličina sjemena. Što je sjeme krupnije, to je dubina veća. I ako imamo presadnice, onda je to opet veličina same presadnice i korijena. Izbor ljekovitih biljaka koje mogu biti dio aromatičnog spiralnog vrta nije strogo determiniran, no ipak postoje neke biljke koje čine njegovu osnovu. Aromatični spiralni vrt ima i tu svoju, taj umjetnički dojam, kad se procvjeta, onda te kombinacije treba isto i o njima voditi računa. Ali evo, imamo, znači, lavandu, kadulju, smilje, zatim timjan, majčinu dušicu, ruzmarin, mentu, obavezno mentu. Znam staviti ove neke druge biljke tipa kao što je ruta, rucica ili marulju, božje drvce. Evo, ali recimo ovih prvih 5-6 koji sam nabrojao, oni su obavezni na neki način. Ostaci grančica koji nastanu prilikom orezivanja ljekovitog bilja mogu se iskoristiti za uzgoj presadnica, a naš sugovornik nam je pokazao i kako. Postupak je vrlo jednostavan, znači vršni dio lavande ili kadulje, pa evo ili smilja, se jednostavno odreže i skine se par donjih listova, stavimo u supstrat, redovito zaljevamo i kad se ukorijeni, onda presađujemo na veći vegetacijski prostor ili u posude, i na taj način, evo, dobili smo uz rezidbu ljekovitog bilja i naš novi proizvod koji može biti i od ruzmarina i od lavande, smilja, timjana, kadulje. Dakle, jedna dodana vrijednost u proizvodnji ljekovitog bilja je i proizvodnja presadnica. Osim toga, ljekovito bilje ne traži puno brige i vrlo je jednostavno za održavanje, a uzgoj je potpuno ekološki. Ono što volim isticati vezano za ljekovito bilje, da samog proizvođača,
u startu na neki način tjera, iako čovjek nije ekološki osvješten ili ne razmišlja o ekološkoj proizvodnji, da bude ekološka proizvodnja. Razlog tome što sve te biljke imaju stvarno, evo moje iskustvo, vrlo malo bolesti štetnika, skoro uopće, dosta su otporne. Čak šta više ne zahtijevaju veću gnojidbu. To su biljke koje inače u prirodi vrlo često uspijevaju i na kamenjaru i na vrlo lošim klima, tako da znači, ne zahtijevaju od nas niti pesticide, herbicide, niti umjetna gnojiva, što je velika prednost. Ako ima neki benefit, to je to. Gledajući tu budućnost da ćemo na kraju većina nas morati biti ekološki proizvođači, evo kroz ove biljke imamo i taj dodatni efekt. A s druge strane, osim ovih presadnica, možemo proizvoditi čajeve, znači začine, eterična ulja i razne druge proizvode koje su sad vezane za eterična ulja. Sadnjom lavande i drugog bilja koje se češće susreće u Dalmaciji, Vehid razbija predrasude o tome kako ono ne može uspjeti i u Slavoniji. Spiralni aromatični vrtovi prava su riznica, kako zdravlja, tako i ljepote, a možda je upravo sadnja ljekovitog bilja jedan od budućih pravaca slavonske poljoprivrede.